Blaženi Antun Martin Slomšek. U katoličkom kalendaru danas se spominjemo biskupa i prvog slovenskog blaženika. Antun Martin Slomšek rodio se u seljačkoj obitelji u zaseoku Slomu u blizini sela Ponikava u Donjoj Štajerskoj. Studirao je teologiju i filozofiju prije nego što je zaređen 1824. u sjemeništu u Klagenfurtu. Od godine 1829. do 1838. bio je duhovni ravnatelj sjemeništa u Klagenfurtu. Službovao je u Celju 1846. a iste godine zaređen je za biskupa Lavanta sa sjedištem u mjestu Sankt Andra. U sljedećim godinama Slomšek je težio prijenosu biskupijskog sjedišta iz Sankt Andra u Maribor, što se i dogodilo 1859. Težio je promicanju vjerskog odgoja i obrazovanja, a napisao je i brojne knjige. Bio je izvrstan propovjednik i neumoran, skroman svećenik. Pisao je i pjesme, od kojih su neke postigle veliku popularnost i još uvijek se pjevaju i danas. Suosnivač je i društva Hermagorasa, najstarije slovenske izdavačke kuće. Antun Martin Slomšek preminuo je u Mariboru 1862. Kao časni sluga Božji slavi se od 1996. a blaženim ga je proglasio papa Ivan Pavao II. 3 godine kasnije. Njegovo ime nose brojne crkve, ulice, trgovi i institucije u Sloveniji.